Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Nitko ne može služiti dvojici gospodara, ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam kažem, ne budite zabrinuti za život svoj, što ćete jesti, što ćete piti, ni za tijelo svoje, u što ćete se obući. Zar život nije vrijedniji od jela i tijelo od odijela? Pa pogledajte ptice nebeske. Ne siju, ne žanju, niti sabiru u žitnice, pa ipak ih hrani vaš nebeski Otac. Zar niste vi vrijedniji od njih? A tko od vas zabrinutošću može svome stasu dodati jedan lakat? I za odijelo što ste zabrinuti? Promotrite poljske ljiljane kako rastu. Ne muče se niti predu. A kažem vam, ni Salomon se u svojoj slavi ne zaodjenu kao jedan od njih. Pa ako travu poljsku, koja danas jest, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, neće li još više vas, malovjerni? Nemojte dakle zabrinuto govoriti što ćemo jesti, ili što ćemo piti, ili u što ćemo se obući. Da sve to pogani ištu. Zna Otac vaš nebeski da vam je sve to potrebno. Tražite stoga najprije kraljevstvo i pravednost njegovu, a sve će vam se ostalo dodati. Ne budite dakle zabrinuti za sutra. Sutra će se samo brinuti za se. Dosta je svakom danu zla njegova. Hvaljen Isus i Marija, dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. Pozdravljam te iz drevnoga hrvatskog grada Šibenika. Iza mene se vidi tvrđava Svetoga Nikole, a pokraj mene je jedno lijepo sidro. Sidro je simbol nade, pa neka naša nada bude u Kristu, čvrsto usidrena u Isusa Krista, koji je prisutan s nama i u našem narodu hrvatskom već stoljećima. I providio nam je sve što nam je bilo potrebno i u najtežim povijesnim razdobljima. Današnje evanđelje govori upravo o tome da se ne brinemo za sutra u nekoj tjeskobi, nego da se predamo s povjerenjem u Božju providnost. Bog zna što nam je sve potrebno i bit će dobro. Ako naša nada ostane u Isusu Kristu, preživjet ćemo i današnje vrijeme i napade nekih današnjih ideologija i opstaćemo. Ostaćemo vjerni Kristu i crkvi i bit će svetaca, bit će svetih obitelji i svetih duhovnih zvanja. Gospodin će nam providjeti sve što nam je potrebno. Molimo i vjerujemo da tako bude. I svoje konkretne situacije životne predajmo bez neke tjeskobne zabrinutosti Gospodinu. Prikažimo svoju obitelj, ljude koje susrećeš, financije, posao, dužnosti. Ono što ti je i preteško nekada prikaži Isusu, zajedno s njim nosi svoj križ i neka on djeluje kroz tebe u ovom svijetu i dotiče druge ljude. Budi svjedok toga da Bog uistinu proviđa. Otvori mu se snažnije i budi svjedok dakle da je on puno toga providio kada ti je bilo potrebno. Svako ti dobro i Božji blagoslov.